tiskovna konferencija, govorit ćemo o problemu cijepljenja u Hrvatskoj. Ono što bi počeli je činjenica da je Hrvatska danas trenutno na začelju u Europskoj uniji, ali i u čitavoj Europi, kao kontinentu, po broju cijepljenih građana. I to je posebno opasno s obzirom na našu relativno staru populaciju, te nam prijete nepotrebne smrti, hospitalizacije i veliki troškovi za naš zdravstveni sustav. A vidimo da se događaju i slučajevi korupcije, pa se pojedini pripadnici političke i društvene elite cijepe preko reda. Događa se upravo ono na što smo čitavo vrijeme upozoravali. Mi, Hrvatski suverenisti, smatramo da se Hrvatska ne smije slijepo i nekritički oslanjati isključivo na Brisela. Jer takva politika, kao što smo sada vidjeli, može imati kobne posljedice po Hrvatsku. Naravno i naš narod. Kašljenje i odobravanje cjepiva radi godišnjih odmora usred pandemije, nedovoljne količine za brojnu populaciju, amaterski odrađeni pregovori s proizvođačima u kojima ih se nije uspjelo uvjeriti da im veliko tržište EU bude prioritet, te sve ostale pogreške Europske agencije za lijekove i Europske komisije prave su katalog nesposobnosti i smušenosti eurobirokrata. Iako sada i sama predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen priznaje određene pogreške, smatramo da to nije dovoljno, te da je neoprostivo da čak i zemlje poput Srbije s podsmijehom gledaju na briselsku nesposobnost, a u Velikoj Britaniji je upravo pandemija koronavirusa postala ključni argument euroskeptika da je Brexit bio ispravna odluka. Hrvatski suverenisti nisu za prisilno cijepljenje i kažnjavanje onih koji oklijevaju prilikom cijepljenja, ali smatramo da su svi naši sugrađani već trebali dobiti priliku cijepiti se ukoliko to žele. Tu prije svega mislim na starije dobi. Nažalost, Hrvatska je opet na začelju. Kako to obično biva, preko reda se cijepe gospoda poput Borasa i Burilovića, odnosno hrvatske političke elite, a ugrožene skupine su puštene da strahuju od bolesti i smrti. Europska unija niti ovaj puta nije ispunila zadaću zaštite svojih građana, kao što nas nije znala zaštititi početkom pandemije ili kao što ne štiti svoje vanjske granice od ilegalnih migranata i terorizma. Ako imate još neke...